Ima jedan vic. Dođe učiteljica na sistematski kod doktora. Pita je on, gospođo, a koliko vi sati dnevno spavate? Kaže ona, 2 do 3 sata. 2 do 3 sata? Pa to je puno premalo. Ne mogu, doktore. Ne mogu zbog posla. Ali zato noći spavam i po 10 sati. Kako ste spavali danas? Jeste dobro spavali? U ovoj epizodi pričamo o stvarno najmračnijem dijelu povijesti. Danas pričamo o noći i spavanju. Koliko vam se puta desilo da legnete u krevet s namjerom da prespavate idućih 12 do 14 sati? I tada se usred noći probudite, ne možete više spavati i iduća 2 do 3 sata provedete razmišljajući o planovima za budućnost. Što biste rekli kad vam kažem da je takav način spavanja do prije 200 godina bila najnormalnija, svakodnevna, svakonoćna pojava? Sve do kraja rano modernog razdoblja i početka modernog 19. stoljeća ljudi su tijekom noći obično spavali 2 puta. Oba sna trajala su otprilike istovremeno. Prvi san nazvan je mrtvim snom ili prvim snom, dok je drugi san nazvan kreativno drugim snom ili jutarnjim snom. U književnosti i dnevnicima rijetko se referiramo na način spavanja. Međutim, kada se to spominje, spavanje 2 puta tijekom noći spominje se kao nešto posve normalno i uobičajeno. Dapače, čak se u medicinskim priručnicima spominje kako je tijekom prvog sna poželjno spavati na lijevom boku, a tijekom drugog sna poželjno spavati na desnom boku. Istraživanja koje su antropolozi proveli u prošlom stoljeću pokazuju kako su neka afrička društva i tada održavala isti način spavanja. Jedna žena iz središnje Nigerije svjedočila kako je posve uobičajeno probuditi se tamo negdje nakon ponoći, razgovarati s onima koji su već budni u to vrijeme u kolibi, te nakon toga ponovno zaspati. Osim toga, istraživanja koja se i danas provode pokazuju kako ljudi izuzeti od umjetne svjetlosti i danas, nakon nekoliko tjedana, razviju isti obrazac spavanja. Ispitanici suočeni s noći u trajanju od čak 14 sati, prvo su 2 sata provodili budni u krevetu, zatim bi zaspali nakon 4 sata, probudili se, bili budni 2 do 3 sata, te ponovo zaspali na 4 sata do jutra. Dakle, što su ljudi radili tijekom noći između 2 sna? Najvjerojatnije su prvo urinirali, to jest napunili su noćne posude, što vrlo vjerojatno i vi radite ako imate slab mjehur, poput mene. Zatim bi zapalili vatru, ako je to bilo potrebno i ako je kuća imala dovoljno sredstava. Studenti su nakon prvog sna obično učili, što se uostalom i preporučivalo u priručnicima. Osim toga, žene su mogle raditi bezbroj drugih kućanskih poslova, kao što su krpanje odjeće, guljenje hrane za idući dan, ribanje, poliranje i drugi poslovi koje možete raditi u mraku ili polumraku. Svi ovi današnji nadobudni savjeti o ranom ustajanju i vježbanju možda i nisu toliko nadobudni. Naime, jedan je junak književnog dijela iz 18. stoljeća upravo nakon prvog sna običavao rekreirati se, to jest prošetati. Ipak, mnogi za vrijeme noćnog buđenja nisu ni odlazili iz kreveta, to jest barem ne na dugo. Noćni razgovori, molitve i vođenje ljubavi bili su uobičajena praksa između 2 sna. Prema starom židovskom vjerovanju, vođenje ljubavi između 2 sna štitilo muškarce od čak 2 stvari. Pod broj 1, sprečavalo je da čuju ljudske glasove, pod broj 2, sprečavalo je da razmišljaju o drugim ženama. Dakako, mnogo je lakše voditi ljubav nakon odmora, nego li nakon dugog dana provedenog u svakodnevnim poslovima. Jedan je liječnik iz Francuske posebno preporučivao vođenje ljubavi između 2 sna, navodeći kako se tada stvari mnogo bolje izvode i to na zadovoljstvo obaju supružnika. Također, savjetovuje kako se ljubav nikako ne bi trebala voditi prije spavanja, to jest prije nego li želudac probavi unesenu hranu tijekom večere. Ovo je bilo sve za danas. Iako je do prije 200 godina noć zaista bila najmračniji dio povijesti, ponekad je ipak bila zabavnija nego danas. Moje ime je Tihana i do sljedeće epizode. Lijep pozdrav!